zajednice koji nam sada ide po knjige. Imamo mi ovoga, dobro. Pa molim predsjednika zajednice Branka Mustapića da nas još jednom kratko pozdravi. Još jednom srdačne čestitke, hvala svima na dolasku. Sad ću redom. Zahvaljujem gospodinu Boškoviću, gospodinu gradonačelniku Boškoviću, gospodinu Prkačinu i svim ostalim koji su došli iz Stoca da uveličaju ovaj skup. Još jednom ću reći dvije rečenice o jučerašnjem danu koji je jako bitan bio za našu zajednicu. Imali smo izvrstan skup, tako da nas ta energija drži. Danas smo opet se u pristojnom broju okupili na promociji zbornika Hrasno. Nadam se da ćemo sa stolačkim kulturnim proljećem još jednom to potvrditi i ljubinom poezijom, a onda očekujemo da će nam Tihomir doći do 7 u Splitu je na ređenju biskupa, pa ćemo onda imati misu svi skupa zajedno. Pozivam i veličasnog Krešića i župnika Raguža da se pridruže na misi, da ne bi duljio. Još jednom hvala vam svima i ugodno vam. Ja sam vas samo lijepo pozdravio, nisam nikoga posebno nabrajao, svi ste nam jednako dobro došli. A onda smo brži pa da ne pozdravljamo se svi po redu, a vidjet ćete opet ovoga sve. Imamo dvije knjige, najprije ćemo predstaviti Stolačko kulturno proljeće i naš prvi govornik je dr. Mladen Bošković, predsjednik Matice Hrvatske Stolac. Ne znam šta bi sve pričao, i političar, i liječnik, i svašta, ali najbolje neka on sad najbolje predstavi sam. Pa evo, izvolite. Dobar večer, srdačan pozdrav prvo domaćinu, naravno i svima vama nazočnim. Zahvaljujem na dolasku, na interesiranju za naš rad, ono što mi radimo. Na jedan poseban način pozdravljam našeg gradonačelnika, odnosno načelnika Neuma, naravno još nekoga ako sam zaboravio, a koji su se odvažili na ovako dalek put. U dogovoru sa domaćinom mi bih trebali večeras ovdje da predstavimo Stolačko kulturno proljeće, pa evo na tragu ovoga da vam oduzimam vrijeme, uz ovaj još jedan put zajednički pozdrav možemo i krenuti. Poštovani prijatelji, predstavljamo 21. godišnjak za povijest i kulturu Matice Hrvatske Stolac, ili kako jednostavno kažemo, zbornik radova. Zbornik sadrži 311 ili 312 stranica, raznih tekstova i fotografija, a glavna tema ovog zbornika je život i rad pokojnog Željka Raguža, dugogodišnjeg glavnog urednika zbornika i čovjeka koji je prepoznao i istraživao važnost prostora istočne Hercegovine, ili, kako neki vole reći, donje Hercegovine u okvirima integralnog hrvatstva. Ja osobno volim ovaj pojam Donja Hercegovina, samim tim ako kažemo da postoji Donja Hercegovina, onda mora postojati i Gornja Hercegovina, ali evo, zajednica se zove Zajednica Hrvata istočne Hercegovine, pa ćemo tako se i odnositi, odnosno ponašati. Mi svake godine zbornik posvetimo nekome ili nečemu. Ovaj smo posvetili Željku, jer je prerano otišao sa ovoga svijeta, a bio je dugogodišnji urednik ovoga zbornika, pa na taj način je i ovaj zbornik nastao. U ovome zborniku obrađeno je 16 tema koji govore o životu rada Željka Raguža, njegovom upornom radu na povijesti i sveukupnim prilikama njegovog i našeg zavičaja, kroz razne poslove koje tijekom života obavljao. Teme su obradili ljudi koji su se sa njime surađivali od početka 90. godina pa do njegove smrti. U presjeku svih tema nalazi se puno zajedničkih konstatacija,
a dominira istraživač povijesnih i političkih prilika Hrvata i domoljubnost. Evo nekoliko napomena uz pojedine članke. Životopis je prvi članak u kojem su pobrojani podaci o školovanju, poslovima kojima se bavio, političkom djelovanju i funkcije koje je obnašao, objavljenim radovima knjiga i kraći osvrt na brojne poslove kojima se pokojni Željko bavio. Anđa Raguž, Željkova supruga, kroz objavljeni razgovor iznosi detalje iz njegovog zajedničkog života, odnosno iz njihova zajedničkog života, osvrte na njegov rad i uvjerenja. Dragan Čović, predsjednik HDZ-a BiH HNS-a, u svome članku govori o političkom djelovanju i obnašanju odgovornih dužnosti u vrijeme ratnih događanja, kada je veliki dio općine Stolac bio okupiran sa velikim stradanjima i razaranjima. On konstatira da je Željko, navodim, potpuno bio predan svome bogatom poslanju i izazovima kojima je iznova izložen njegov hrvatski narod. Mladen Bošković u svom članku Željko Raguž, pravnik, analitičar, povjesničar i predvodnik hrvatske politike, iznosi okolnosti političkog djelovanja i obnašanja važnih dužnosti u teškim prijeratnim i ratnim okolnostima. Osjeća se i na njegove radove objavljene u listu Crkva na kamenu, angažiranje u Stolačkom zborniku gdje je nakon smrti Pere Marijanovića 2010. godine postao urednik zbornika i radi na osnivanju Hrvatskog dokumentacijskog centra. Također je kratko osjeća se i na rad o Hrvatskom saboru i na njegove osvrte na presude Međunarodnog suda. Mirko Bošković u radu Željko Raguž je bio pripremljen za višestranačje, govori o njegovim stavovima i razmišljanjima u vremenima pred višestranačje i kasnije u vremenu obnašanja dužnosti u to vrijeme, kako se to zvalo, predsjednik općine Stolac. Cijelo to vrijeme bio je pod pritiskom. Željko je bio i svi smo bili pod ovim pritiskom. S jedne strane bahatog ponašanja Jugoslovenske narodne armije i srpskih postrojbi na prostoru istočne Hercegovine, te isto tako je važno naglasiti i nejasnim stavovima muslimanskih političara. Da znate da se ništa ne mijenja. I dan danas. Manuela Bojo piše o položaju javnih medija na hrvatskom jeziku u Bosni i Hercegovini i neravnopravnosti hrvatskih medija u odnosu na druga dva naroda. U svom radu govori o povijesti medija na hrvatskom jeziku i ulozi pokojnog Željka, posebno u radu Hrvatskog radija Herceg Bosne, koji je proživio brojne organizacijske i materijalne probleme. Božo Goluža, dugogodišnji urednik Crkve na kamenu, piše o Željku kao spisatelju Crkve na kamenu. Goluža posebno izdvaja Željkovu knjigu Već viđeno, u kojoj su opisani događaji koji se skoro ne razlikuju od nekih ranijih događaja i vremena, kako u pogledu stavova svjetskih sila, tako i odnosa unutar Bosne i Hercegovine. Vladimir Šoljić opisuje ulogu Željka Raguža u osnivanju radu Hrvatskog dokumentacijskog centra i Hrvatskog centra Domovinskog rata u Bosni i Hercegovini i navodi poslove iz izdavaštva koje je vodio Željko Raguž. Sjećanje na Željka Raguža i njegove iskustva u njihovom zajedničkom radu sa Željkom opisali su i gospodin Hrvoje Mandić, Božo Ljubić, Stanislav Vukore, Ivica Puljić, Domagoj Vidivić i Mate Kovačević. Jakša Raguž se prisjeća rada na organiziranju susreta Raguža i obilježavanju 400 godina roda Raguž, u kojem je surađivao sa Željkom Ragužem, ali i vremenom prvog njihovog susreta 2002. godine, a nešto malo i kasnije. Cjelokupna suradnja. Ivica Šarac se osvrnuo na neobjavljeni tekst Željka Raguža, renarativizacija samoprogona Hrvata tijekom zadnjeg rata u Bosni i Hercegovini, integrantan naslov, renarativizacija samoprogona Hrvata, sami sebe smo protjerali, a onda je uredništvo iz tog neobjavljenog rada pripremilo jedan tekst koji se zove Uvod u povijesni razvitak granica Bosne i Hercegovine od srednjeg vijeka do 1992. godine. Rajko Marković i Ratko Pedić detaljno opisuju prilike i crkveni život u Stolačkom
1990-2020. Svi navedeni tekstovi prepoznaju Željka kao neumornog radnika i istraživača hrvatskih prilika svoga zavičaja i cjelokupnih prilika u kojima se nalaze Hrvati, posebno oni koji su zbog povijesti okolnosti odvojeni od matice. Naglašavam, matica i odvojenost nas Hrvata od matice svoje. Ukratko bi se osvrnuo još na neke tekstove iz zbornika. U razgovoru sa gradonačelnikom Stolca Stjepanom Boškovićem naglasak je na projektima koji su obećavani posljednjih 100 godina, ali su realizirani upravo u mandatu ovoga gradonačelnika. Ovdje bi posebno izdvojio projekt navodnjavanja, naravno i neke druge projekte. Evo, dopustite mi da se ovdje referiram, još kao mali kad sam počeo saznavati za sebe, stalno se govorilo o vodi na Dubrovskoj visoravni. Evo, s ponosom možemo reći da je projekt navodnjavanja Dubrovske visoravni završen i evo da je završen u vrijeme ovoga gradonačelnika. Osvrte na neke stare pučke molitve i plemenska slavlja svetaca u istočnoj Hercegovini je obradio Ivica Puljić. Njegova analiza će mnogima dati odgovor na pitanja koja su ih dugo zanimala. Ivo Raguž prikazuje ekonomsko-socijalnu strukturu stanovništva Stolačkog sreza i općine na prijelazu iz 19. u 20. stoljeća. Ivica Karamatić piše o veličanstvenoj tisućljetnoj hrvatskoj kulturi Boke Kotarske. Autori iz zajednice, ove zajednice Hrvata istočne Hercegovine su radili pregled rada kroz 2020. i 2023. godinu, a Josip Šijaković govori o obilježavanju Svetog Mihovila i Dana zajednica Hrvata istočne Hercegovine. Naravno, tu su i osvrti na književno vijeće Ljube Krvneka, koji je predstavljen pred ovom publikom u više gradova, pa i ovdje u Zagrebu. Teme u jezikoslovlju stalno izazivaju pozornost i dvojbe. U zborniku su obrađene teme u knjizi Hrvatski jezikoslovci, grupe autora koja je predstavljena organizaciji zajednica Hrvata istočne Hercegovine. Vidovićev članak o 4 pisanosti kod Hrvata već je zainteresirao pojedine jezikoslovce. Mi Hrvati u Bosni i Hercegovini nadijamo se da će Hrvatski sabor donijeti zakon o hrvatskom jeziku, a sve je to bilo na poticaj Matice Hrvatske, znači ovdje središnjice iz Zagreba. Vrijedno ovdje napomenuti da je ovo najstarija kulturna institucija koja djeluje, ali ne samo kulturna, djeluje više od 181 godine. Tako da se ponosno možemo reći da je Matica Hrvatska, odnosno središnjica Matice Hrvatske, znači inicirala, a ja se nadam da će se dovesti do kraja, znači taj zakon o hrvatskom jeziku, koji koliko možemo primijetiti, izaziva dosta polemike u hrvatskom društvu. Naravno, trebalo bi puno vremena da se osvrnemo na sve članke zbornika koji govore o našim pjesnicima, brojnim događajima i učeničkim radovima koji se nalaze u ovome zborniku. Ne smijemo zaboraviti, moramo napomenuti i članak o rano preminulom stolačkom župniku Don Ljubi Planiniću, koji je imao viziju kako pokrenuti pojedine važne projekte u njegovoj župi, a i šire. U članku Ante Luburića su pobrojene aktivnosti kulturno-pastoralnog centra Sarzenterum u Stolcu, bez kojega je teško bilo zamisliti kulturno-pastoralnog centra Sarzenterum, teško zamisliti neki kulturni ili znanstveni događaj. Više autora govori o katolicima u Gornjoj Hercegovini, posebno na prostoru Foče i Nevesinja. I na kraju, poštovani prijatelji, siguran sam da će svatko pronaći nešto o zborniku što će mu biti zanimljivo i poučno. Željka Raguža nećemo zaboraviti, kao ni druge koji su zadužili naš narod. Pozivam vas na nastavak suradnje sa uredništvom zbornika, ali i na kontakte sa vašim prijateljima u rodnom kraju. Prostori sa koji ste krenuli svakodnevno postaju atraktivniji, pa se treba voditi računa da se ne zaborave stari domovi i imanja. Možda netko od vas ima ideju nekog posla u rodnom kraju ili da samo obnovi staru kuću za miran život u trećoj dobi. Hvala lijepo.